Misteriozna bolest nazvana maneđale harala je tijekom većeg dijela naše povijesti, napadajući isključivo najbistrije umove današnjice. Zašto mediji šute o ovome? Zašto se ništa ne priča? E pa mi ćemo pričati, i to glasno. Dobrodošli u rubriku Prešućena povijest. Iako je fizičkih dokaza pregršt i na tisuće prikaza osakaćenih pojedinaca, mediji i dalje šute o ovoj strašnoj bakterijskoj bolesti koja je izjedala tijelo oboljelih. Pogledajte prikaz ove povijesne osobe. Cijela leđa, donji dio torza mu je izjeden ovom opakom bolesti koja je vjerovatno bila bakterija. Jadan čovjek ovaj put, Antun Augustinčić, je živio samo kao glava i imao je do sim odrezano tijelo. O ovoj opakoj bolesti nitko ne priča. Primjera i dokaza je mnogo, a možete misliti kako je bilo teško u ono vrijeme puzati ili kotrljati se imajući samo glavu i unatoč tome postići velike rezultate i biti veliki vojskovođa kao na primjer Julije Cezar ili Napoleon. Zataškavaju nam činjenice i drže nas u mraku, no mi prosvjetljujemo. Više ovakvih činjenica možete saznati u sljedećoj epizodi kada otkrivamo šokantnu činjenicu da nekada nisu postojale boje i svijet je bio samo crno-bijeli, što dokazuju i fotografije iz toga doba.